Ej, sorry, malo kasnije. Nema problema. Šta je točno Dula i čime se bavi? Pa Dula je podrška ženama u periodu kroz trudnoću, porodi i u babinje, znači u periodu nakon poroda, na svakakvim nivoima, znači psihičkom, fizičkom, emocionalnom, informativnom, pa čak i spiritualnom nivou. Dakle, podrška u smislu ako je potrebno masirati leđa ili ako je potrebno s njom razgovarati o problemima koje ima ili strahovima tokom trudnoće, u porodu isto tako pomoć, znači najčešće u vidu ublažavanja bolova i na neki način čuvarica poroda. Znači osoba koja ženi pruža da zapravo prolazi polako kroz proces poroda. Znači imaš dozvolu biti sa rodiljom u boksu u rodilištu. Tako je. Ivana, kada je dobro uključiti Dulu? Pa Dulu je dobro uključiti, pa mislim šta prije. Ovisi o ženi. Nekim ženama je potrebno na početku, na početku trudnoće, nekima je dosta i pred kraj. Ali nekako idealno što bi rekla da je najbolje bi bilo recimo početkom zadnjeg tromjesečja, jer na taj način imamo najbolje vrijeme za pripremu još, znači za taj zadnji dio trudnoće plus porod i znači majčinstvo babinje. Tako da nekako to je po meni idealno da se stvarno uspijemo pripremiti za sve i da to bude kako treba. Koja prava ima žena pri porodu, a da toga nismo svjesne? Pa zapravo imamo dosta prava. Imamo prava svih pacijenata. Dakle, imamo pravo na informaciju i ko je tu od osoblja, isto tako što nam se radi. To je recimo nešto što često primjećujem da je nekako uskraćeno. Znači, stvarno se događa da žene zapravo stvarno nemaju pojma što se događa i kakva intervencija je u tijeku. I rijetko kad neka od njih zna s kojim osobljen zapravo radi, koje osoblje se nalazi trenutno s njom u prostoriji. Isto tako imamo razna druga prava jer u suštini nismo bolesne. Mi smo zdrave žene u trudnoći i porodu. Tako da zasigurno imamo pravo na poštivanje, da nam se obraća kako treba, da možemo nešto odbiti ili nešto tražiti. Imamo pravo isto tako i za svoje dijete odlučivati. Kad se dijete rodi, ako ga na primjer želimo odmah držati, imamo pravo na to. Znači to je naše dijete. Tako da zapravo imamo jako puno prava, ali nismo svjesni njih. Šta bi sugerirala ženama baš vezano za sam čin poroda? Pa prvenstveno bi im sugerirala da naprave plan poroda u kojem će moći naglasiti bitne stvari koje su njima jako bitne. Između ostalog, to može biti i pratnja. Znači, pratnja je nešto na što mi imamo pravo. Čak i u COVID-u. Znači, odobreno od Svjetske zdravstvene organizacije, imamo pravo na pratnju. I znanstveno je dokazan benefit pratnje, tako da, da je stvarno nekako možda bez veze da nemamo tu mogućnost na pratnju. Jer stvarno pospješuje tijek poroda. Žena se osjeća ugodno uz poznatu osobu s kojom je emocionalno povezana i to joj olakšava bol, lakše se nosi sa tijekom poroda i sa cijelim procesom poroda. Osim toga, ženama bi sugerirala da obavezno zadovoljavaju osnovne fizičke potrebe tokom poroda. Često na to zaboravimo. Nas onako nekako opere adrenalin čim počne porod. A zapravo je bitno da se baš na početku poroda šta više odmaramo, šta bolje jedemo i šta više pijemo.
jer ukoliko nam nisu zadovoljene osnovne fizičke potrebe, prije ćemo se umoriti, nećemo imati volje za porod. Tada se jednostavno tijek poroda poremeti. A ako su nam zadovoljene osnovne fizičke potrebe, mi tada možemo razmišljati o tome da mi želimo izdržati porod, želimo izdržati bol, mi to možemo. Znači, motiviranije smo kad su nam zadovoljene osnovne fizičke potrebe. Tako da bi ženama prvenstveno to savjetovala, da je porod jedan proces koji nije kratak, jer smo mi veliki sisavci i potrebno nam je da smo odmorne, site, da smo hidrirane i da su nam zadovoljeni osnovni uvjeti, znači intimnost, malo tame, znači da su nam zadovoljeni osnovni uvjeti koji su potrebni svim sisavcima za porod. Znači, pokušajte naći nešto što vas opušta, budite uz nekoga ko vas opušta, ko vam je pozitivan, ko vam ne stvara stres i znači zadovoljavajte osnovne potrebe. Koji je najbolji savjet koji si dobila za period nakon poroda? Pa najbolji savjet koji sam dobila je bilo da smanjim očekivanja i od sebe i od bebe. Da je ok ako se ne osjećam ok. Znači da imam pravo biti u svom baby bluesu ili u postporođajnoj depresiji, da to nije ništa nenormalno. I općenito prilagoditi se bebi. Znači kad zadovoljavamo bebine potrebe, i naš ritam će biti dobar, vrlo brzo.